Saboru dvije točke dnevnog reda, izmjena i dopuna Zakona o ratnim vojnim invalidima i civilne žrtve rata. Osvrnuo bi se i na jedan i na drugi, jer jedan i drugi zakon je jako bitan. Ukazao sam na ovo što se danas događa prije 2,5 mjeseca. Rekao sam i medijski sam istupao da će zakon ovaj ići kraj 6. a danas je 36. znači pogodio sam. I da će izglasavanje biti u 7. mjesecu kad fokus javnosti nije opadne jer ljudi odlaze na godišnje odmore. Što je problem kod Zakona o ratnim vojnim invalidima? Prvo, što se toliko puno u Sabor dolazi takvih zakona i izmjena i dopuna zakona i ljudi stječu dojam da ratni vojni invalidi imaju ne znam kakve beneficije sve više i više, što je čista laž. Ali ispadne tako. Danas mijenjamo Zakon o ratnim vojnim invalidima da bi skratili period, jer prvi zakon koji je napisan gospodin Medved i njegovo ministarstvo, koji je od primjene od 2018. godine, pokazao se neučinkovit. 500 ljudi je, 500 branitelja je umrlo, nisu dočekali, a prijavili se kroz taj zakon, umrli su, nisu ostvarili to pravo. I sad gospodin Medved ide u izmjenu i dopunu da sebi daje ovlast kao ministar da imenuje predsjednika povjerenstva, sve liječnike da ministar Medved imenuje. Kad ukažem svoju sumnju da ne može biti ovlast u jednome čovjeku da određuje ko će dobiti status ratnog vojnog invalida, jer može biti manipulacija, osigurača nemamo, a trebali bi ga imati u predsjedniku HVIDRA-e, koji bi trebao biti HVIDRA, biti oporba svakoj vlasti, ali mi imamo, poslije Tita, imamo Josipa Đakića, koji je predsjednik HVIDRA-e, koji je predsjednik odbora za veterane, za branitelje i koji je saborski zastupnik HDZ-a. Pa mislite da će gospodin Đakić boriti se i ukazivati na probleme kao što ja ukazujem? Ja kad ukažem na problem, diže se medijska hajka na mene, reagira ministarstvo branitelja, reagiraju udruge koje ministarstvo branitelja drži pod svojim jer ih financira. Na kraju krajeva pokušavaju preko Đapića iz Osijeka ići na mene. Ja sam samo pitao logično pitanje na odboru za branitelje. A problem je u Vukovaru, na memorijalnom grobu. Evo tu je gradonačelnik Vukovara iza mene. Na memorijalnom groblju, znači braniteljskom grobu. Branitelj umre, bude sakaljen na memorijalnom grobu. Umre mu supruga za 3 mjeseca, godinu dana, 2 godine. Djeca imaju problem, ne mogu sahraniti majku i oca zajedno. Ja sam im rekao to na odboru, ministru Medvedu. Što Bog združi, HDZ razdruži u smrti. Ja sam mu rekao, to ne valja, to mijenjati. Na moje konkretno pitanje, on meni odgovara, ministarstvo branitelja je dalo 10 miliona kuna za obnovu groba. Ja sam rekao, bravo, a nisi mi odgovorio na pitanje što se djeca od tih roditelja koji umru, susreću s problemima, imaju majku i oca odvojeni po kilometar jedno od drugog, što je nedopustivo. Kad sam ukazao na ovo da ministar ne može imati diskrecijsko pravo da imenuje liječničko povjerenstvo i da sve bude u njegovim rukama predsjednik, on meni govori, mi vodimo skrb o braniteljima. Samo ću vam reći o ratnim vojnim invalidima, koji danas izmjene dopuna zakona. Invalidnina za ratne vojne invalide nije se povećala od 2000. godine. Znači, ratni vojni invalid, postotka invalidnosti 20%, ima primanje od 154 kune. Ratni vojni invalid od 60% oštećenja organizma, znači ratni vojni invalid, ima 688 kuna i 75 lipa. Ta naknada se nije povećavala 20 i nešto godina. Ako ministar Medved, Josip Đakić, žele dobro braniti, zašto ne podignu te naknade u 22 godine? A na vlasti su i Đakić je 20 godina u Saboru i 20 godina je predsjednik HVIDRA-e. Kad se zauzeo za te ljude? Minimalna mirovina hrvatskog branitelja je 2500 kuna. Sad je prešao na civilni zakon o žrtvama rata, gdje sam isto ukazao, prvo da kažem da ja osobno, niti Domovinski pokret, nemamo problem ni sa nacionalnosti, ni s bilo s kim ko je stradao kao civilna žrtva rata, ko je stradao granatom u Osijeku, u Slavonskom Brodu, u Karlovcu, bilo gdje, da ti ljudi budu obeštećeni. Ali imam problem da budu obeštećeni ljudi koji su ispaljivali granate na te gradove. Imam problem na one koji je spalio orkan.
Thank you.